Gradski vijećnici su odlučili. Za nešto više od 3 godine Rijeka će dobiti novi kolodvor. Mislim da je vijeće danas donijelo dobru odluku i da je ovaj smjer u kojem idemo definitivno ide ka realizaciji projekta. A za realizaciju tog projekta glasovalo je 18 vijećnika, 9 je bilo protiv, 5 suzdržanih. Suzdržana je bila vijećnica Mosta Sabina Marovi, nezavisna lista Davora Štimca. Naravno, svi su vijećnici bili za autobusni kolodvor, no sporan je bio način gradnje po kojem će sada grad prodati zemljište privatnom investitoru. Odluka je takva, konačna je i gradit će se kolodvor. To sigurno građani žele da se napravi kolodvor. U krajnjoj liniji mi želimo da se napravi kolodvor, ali mislimo da put na koji je to organizirano sasvim sigurno nije bio najbolji. Protiv odluke o prodaji nekretnina u vlasništvu grada Rijeke bila je platforma Možemo, Akcija mladih i HDZ. Gradonačelnik cijelo vrijeme obmanjuje i laže naše sugrađane govoreći da će on izgraditi Žabicu. Neće on izgraditi ništa. On je prodao teren privatnom investitoru uz potporu glasova Mosta koji su bili danas nažalost presudni. I to vam je cijela priča. Jedna velika farsa prodaje gradskog zemljišta. Grad Rijeka prodat će zemljište na Žabici tvrtki Best In Parking Razvoj, jedinom ponuđaču na javnom natječaju za 85 milijuna kuna. Prestaje nam rok od 60 dana za potpis ugovora, a nakon toga 13 mjeseci je potrebno investitoru da izmijeni projektnu dokumentaciju, naravno usuglašenu sa detaljnim planom uređenja i arhitektonskim natječajem. Rok od 2,5 godine, što se obvezuju potpisom ugovora, na realizaciju samoga kompleksa, što znači da je to sveukupni rok od negdje 38 mjeseci. Današnjoj odluci gradskih vijećnika prethodila je višesatna rasprava. Nije ni čudo kada se na konkretne korake projekta čekalo više od 20 godina. Taj predviđeni kolodvor na Žabici crtan je 2005. godine. Ja sam tada imala 13 godina i imala sam Nokia 3310. 17 godina nakon toga, evo, stojim ovdje. I siguran sam da građani ovog grada im je puna kapa kad neko spomene kolodvor ili galeb. Kao čovjek s ulice, svakodnevno sam na cesti i na korzu i pričam s ljudima. Garantiram vam da tim građanima, većini tih građana, nije uopće bitno ko je vlasnik. Njima je svejedno da li je grad vlasnik. Znači, da li je grad vlasnik, da li je privatni vlasnik, njima je bitno da to koriste. Mišljenja smo da je natječaj za prodaju izrađen korektno, kao i sama dana ponuda, koja je, kao što je već i rečeno, kao što je već komunicirano, kao što je razvidno iz materijala, i veća od službene procjene vrijednosti zemljišta sudskog vještaka. Vi nećete izgraditi ništa. Ovo što vi sada radite, to može napraviti moja pokojna baba koja je imala 4 razreda osnovne škole. Ali to nikad ne bi napravila, jer nikad ne bi prodala svoju imovinu. Gradsko vijeće je o jednoj od najvažnijih odluka od 1993. godine raspravljalo u punom sastavu. Nazočili su svi vijećnici, njih 32. Smatramo da u ovom trenutku bolje opcije nema. Smatramo da je autobusni kolodvor Žabica veliki projekt za imidž grada koji mora biti čim prije u okolnostima u kojima se sada nalazimo gotov. Nećemo se opravdavati građanima. Znate, mi jesmo svi za Žabicu, ali... Evo, kod kluba IDS-a, HSU-a, SDSS-a nema toga, ali i on će podržati ovaj prijedlog. Sviđa mi se ova retorika, ako se glasa protiv, da se onda ne prihvaća odgovornost. Znači, ako ja sam odlučio što glasa protiv i prihvatio sam odgovornost pred svojim biračima. Znači, to je moja odgovornost, prihvaćanje odgovornosti. A odgovornosti se prihvatio i investitor. Projekt Zapadna Žabica mora imati autobusni kolodvor s najmanje 14 perona, te garažu s ne manje od 800 parkirnih mjesta. Može imati trgovački centar ili trgovački sadržaj, ali sa najviše 8000 kvadrata bruto razvijene površine. I može imati, i očekujemo da ima, i druge poslovne, komercijalne, uslužne i druge sadržaje. Na početku dnevnog reda Danijel Trinajstić razriješen je s dužnosti člana kazališnog vijeća, dok je za novog člana imenovan Dalibor Laginja, poznati riječki scenograf.